Da volja. Puno vas je u areli. Bankir Novalić i mjesta industrija Bajera. Bankir Novalić sa svojim Peranom, mjesta industrija Bajera sa svojim Garešom. Su u areli. Gledamo četvrtu borbu, četvrti pad. Ovo je raj. Najgore što mu je ovdje najtanji. Ima bandera. Je. Biće. Došlo je do prvih dodira, do prvih sudara, do prvih udara između ona dva aktera u areni. A za sljedeću petu još jednom da kažem da je Blažević sa svojim Jelenkom i Dire Ahmiće sa svojim Golubom. Kad pucimo ko parmak solice. Ne znam, ja pa se godine. Ona je ruči u oku. Ako ste česali, Sad ja, rješeno. To se ne stiže.